U samo jednoj godini prijavljeno je 435 čudesnih izlječenja po zagovoru ovoga sveca, sveti Andrija Basete. On je poznati kanadski svetac, poznat zbog tisuće ozdravljenja. Po njegovim rukama i molitvama Isus je ozdravljao. No nisu svi koji su se susreli sa svecem doživjeli čudo, a on je objasnio i zašto. Prvo je nedostatak vjere. U Njorku je bio u posjeti u bolnici ženi koja je imala upalu vene. Dok se on molio za nju, ona i nije baš bila zainteresirana niti imala vjere na sve to što je svetac rekao. A on je zatim rekao, bojim se da trošim vrijeme na ovakve posjete. Mora postojati vjera na strani čovjeka koji treba izlječenje, kao i na mojoj. Jednom je rekao, oni govore izliječi me, žale se kad je izlječenje polovično. Kao da ne razumiju kad im kažem da ih Bog ne čuje jer nemaju povjerenja u njega. Oni zapovijedaju meni da ih izliječim kao da sam liječnik. Kažem takvim ljudima, ako ti Bog nešto duguje, idi i pitaj ga za to. Da prisjetimo se, u Bibliji je pisano, nemoguće mu je udovoljiti bez vjere. Drugi razlog neuslišanja je kad to baš nije volja Božja. U mnogim drugim prilikama nije nedostajalo vjere kod osoba, već jednostavno to nije bila volja Božja. Svetac je rekao, to je po volji Božoj. Kad to nije dobro za njihovo spasenje, dobri Bog mi daje da vidim da to nije njegova volja. Ne želim ići protiv njega. I tu samo treba vjerovati da je Božja volja uvijek ono što je najbolje za nas. On zna i vidi širu sliku. Treći razlog može biti zbog nečih loših namjera. Tako jedna mlada žena imala u sebi sebičnu želju. Ona i njezina četiri brata i sestre ostali su siročad, a najstariji brat bio im je skrbnik. Ali taj je brat želio vlastitu obitelj i odlučio se oženiti. Ona je bila ogorčena zbog toga. I htjela ga je spriječiti u tome da se oženi i njih napusti. Rekla je tada svecu Andriji da moli za njenu molitvu, ali nije mu rekla koju. No svetac je dobio prosvjetljenje pa joj je rekao, tvoje namjere nisu dobre. Tvoj brat ne treba zbog tebe izgubiti cijelu budućnost. Sasvim je u redu da se oženi ako to želi. A zatim joj je rekao kakva bi trebala biti njezina molitva. Rekao je, bolje moli nešto za sebe. Traži dobru savjest. Molit ću s tobom za to. Ako vjerujete Bogu i vjerujete u ono što njegova riječ kaže više nego što vjerujete u ono što mislite i osjećate ili kako vaše okolnosti izgledaju, tada ćete napredovati u svojoj vjeri. Malo po malo svaki dan. U Kristu ste slobodni postati onakvim kakvim vas je Bog stvorio. Možete biti izliječeni, puni, hrabri i samouvjereni. Morate držati glavu visoko, ispuniti svrhu i plan koji Bog ima za vaš život i usudi mu se vjerovati. I find.
name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. Searched many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for Your presence in here. This very hour, for Your presence. Yeah.